na prijedlog kvarljivih, pokvarenih Britanaca koji su htjeli da nam nakače tablu kao u Drugom svjetskom ratu. Ovo je genocid, genocidan narod. Oni su ti koji su to učinili, a ne da smo onaj narod na kome je to učinjeno. Zato mi imamo pravo na našu slobodu. Koliko god, a jeste, i to je nesporno, prošli vijek, vijek srpskog stradanja, a ovaj vijek je vijek srpskog ujedinjenja. Ideja koju imamo da Republiku Srpsku formiramo i proglasimo državom i da ju ujedinimo sa Srbijom, mora da bude vlasništvo svakog čovjeka ovdje. Bez obzira na prijetnje koje nam ovdje iskazuju. Ovdje se radi o nama. Mi ne pravimo državu na nečoj tuđoj teritoriji. Mi ne branimo svoju slobodu na tuđoj teritoriji. Ovo je naša država i ovo je naša sloboda. I ovo je naša imovina. I ovo su naše rijeke i naše šume. I sve ono što imamo ovdje mi smo napravili. Pa i pola Sarajeva koje smo ostavili. Izgradili su Srbi. A 90. istjerani odatle. Ostavili su preko 80 milijardi vrijednosti izgrađenih stanova, trotoara, ulica, škola, vrtića. Ostavili su izgrađene fabrike. Istjerani bez ikakve naknade. Proglašeni zlotvorima. I rekli smo, ok, evo Dejtonski sporazum. Hoćemo da živimo u miru. I hoćemo da živimo u miru. I napravit ćemo Republiku Srpsku državom u miru. Nikakvih sukobim i ratom. Koliko to bude snažno u našim srcima, toliko će to biti i uspješno. A ja kažem da je snažno. I želim da se ohrabrim, da smo u tome jedinstveni. Ja sam uvjeren da ukoliko Republika Srpska u narednim godinama ne bude samostalna država, da Srbi na ovom prostoru neće moći da egzistiraju.